8. maj u svijetu se obilježava kao Međunarodni dan Crvenog križa i Crvenog polumjeseca. Tim povodom održana je sjednica predsjedništva Crvenog križa općine Velika Kladuša. U radnom dijelu sjednice predsjednik BH Šaćer i sekretar Crvenog križa Hajrudin Mohamedagić upoznali su članove predsjedništva sa tekućim problemima i financijskim stanjem u općinskom Crvenom križu. Postoji mišljenja da je Crveni križ isključivo socijalna organizacija. Tako mišljenje je netačno. Riječi su Hajrudina Mohamedagića, sekretara Crvenog križa Velika Kladuša. Mora se ponoviti, mora se kazati da je Crveni križ produžena ruka zdravstva. Znači, Crveni križ se bavi zdravstvenim prosvjećivanjem stanovništva. Normalna stvar, da on, pored tih, znači aktivnosti iz oblasti, zdravstveno promotivne aktivnosti, normalna stvar da on mora i raditi i te socijalne aktivnosti. Jel? Zato jeste ta organizacija. Normalno, mi smo danas na sjednici, u radnom dijelu sjednice predsjedništva, mi smo se i dogovorili da mi u okviru ove nedjelje obiđemo neke porodice. Nismo stigli da to odradimo, jer da obiđemo neke porodice koje su oboljele od tuberkuloze, da ih posjetimo, da im odnesemo neku pomoć, da malo s njima porazgovaramo i tako dalje. A mi smo to već obilježili zahvaljujući radiju Velika Kladuša, s kojom imamo odličnu saradnju. Faktički oni i znaju kada dolaze naši značajni datumi koji zahtijevaju obilježavanje, posebno obilježavanje, mi to odrađujemo uz pomoć radija Velika Kladuša, odnosno u skladu sa svojim mogućnostima. Također, ova današnja sjednica je bila prigoda da mi skrenemo pažnju javnosti na ovaj objekat, na stanje lokalne organizacije Crvenog križa. Evo, mi smo i predviđene u budžetu ove godine sa nekih 10.000 maraka, zahvaljujemo se na tome, međutim mi smo tražili neka veća sredstva, a ona su i potrebna da bi izvršili napokon sanaciju ovoga objekta koji je dotrajao, već odavno dotrajao, i da bi izvršili neku djelomičnu rekonstrukciju njegovu. Tako da bi uredili te prostorije, normalno što i zahtjeva ova organizacija, jer ova organizacija imala je velike rezultate. Neka se sjete samo Kladušani perioda 91. 92. 93. i tako dalje, kada je ova organizacija opravdala svoju ulogu, svoje postojanje. Napisana je knjiga o tome. Kladušani su prihvatili oko 20.000, znači oko 20.000 raseljenih osoba, izbjeglica. Sve do tamo 99. godine mi smo prihvatali i vršili prihvat nekih unesrećenih ljudi, izbjeglica, raseljenih, prognanih i tako dalje. Znači, a ne mora se samo govoriti od perioda 91. pa na ovamo. Možemo se mi vratiti malo i unazad nekoliko desetljeća. Također je prošle godine bila 20. februara je promovisana knjiga 90 godina Crvenog križa općine Velika Kladuša. Pa svi koji to žele, knjiga je, hvala Bogu, distribuirana po cijeloj Bosni i Hercegovini, pa i šire u Europi, u Americi i tako dalje. Ko želi da se uvjeri u to da je ova organizacija ostvarivala svoju ulogu i bila korisna za stanovništvo unazad 30, 40, 50 i više godina, neko uzme knjigu 90 godina Crvenog križa. Prostorije u kojima je smješten Velikokladuški Crveni križ su u ruiniranom stanju i potrebna im je hitna adaptacija, a sa sredstvima kojima ova organizacija raspolaže to nije moguće napraviti. Ono što nije pohvalno, kako je istakao Mohamedagić, jeste da pojedine ustanove neće da se uključe ni u organiziranje prodaje markica Crvenog križa, a to je nešto najmanje što možemo učiniti za ovu humanitarnu organizaciju koja duže od 150 godina pomaže ljudima širom svijeta. Svjetski dan Crvenog križa uvodi u sedmicu Crvenog križa, koja se obilježava od 8. do 15. maja ove godine, a bit će obilježena nizom aktivnosti.